Ne može, ali je pitanje hoće li Turudić stupiti na dužnost. On nije stupio na dužnost, jel tako? Uh-huh. Koje postupke još imamo u međuvremenu? Imamo još postupak, eventualno otvaranje stegovnog postupka. Ali ne samo to. Mi znamo da su ove godine parlamentarni izbori. Mi govorimo od 6. mjeseca prošle godine da bi se ovaj smjer urbanizacije Hrvatske zaustavio. Ključna stvar je da se masovno izađe na izbore. Samo masovni izlazak na izbore zaustavlja i HDZ i zaustavlja to da oni sa tako zapravo malim udjelom glasova koje imaju u ukupnoj biračkoj populaciji mogu nama svima zajedno otimati svaki pedalj ove zemlje i svaku instituciju i bilo kakvu budućnost za svu našu djecu. Pa ne može. Ali to ćemo pokazati samo ako masovno izađemo van. I da, i prosvjed, i akcije koje smo radili, i akcije koje ćemo raditi, bilo samostalno, bilo zajedno, jesu te koje će doprinijeti tome da se masovno izađe i da ovo bude kraj Andreja Plenkovića i HDZ-a na jedno duže vrijeme.